krećemo sa novim vlogom. Ja započinjem novi vlog, ima 3 sata. Dok ja stanem s Marom, Katom i Perom, pozdrav svima od Ivane, Lenke i ekipe. Dobrodošli u novi vlog, evo nas na Stradunu. Lijepo je, sunce izašlo. Pitali ste me za ove očale, Tanja. Ma vidi, brutala, mačko, brutala. To je ono, ne trebaš platit puno da bi izgledao dobro. Trebaš samo imati stil. AliExpress, 5 eura. Brutalno. Sjajilo, najjače nosnama. Nude Sticks. E vidi, najjače. Liko je lijep i sjaj. Dobro mi došlo novi vlog. Očale su brutalne, ili da? Reci mačko da jesu. Znam da jesu, ne moraš ništa reći. Sad ćemo malo snimat. Počeli turisti. Turist. Vidi Maura. Igra nogometa lijepo ispred crkve Svetoga Vlaha. Vidi ga. A vidi lijepe crkve. Uglavnom, danas je četvrtak. Danas je posljednja večera. Prekrasna katedrala. Vrijeme lijepo. Izašlo sunce. I uglavnom, počeli su se turisti puniti po gradu. To je lijepo vidjeti. Sad sam se s ovih skala malo prebacila sa Femilu u gradsku kavanu. Ovdje vam je najbolja posta, ovako sjedneš tu u mačku dok čekaš lijepo piće i onda gledaš ovako po Stradune. I gledaš će li doći ovdje mačka. Sjećate se ovdje kako je mačka uletela sa repom. I sad lutko, uzmiješ kapučin, jebi ga, ovo je bijela kava i rečeš slušaj me sad ovdje. Slušaj što rečeš. Lutko, život je pred tobom. Da ne hvatam previše ljuda, reče šta mi snimaš. Vidi ih, moji ljepotani, vidi ih. Posebno mi je drago i posebna mi je čast, posebno kad mi se javljaju moji Dubrovčani. Sinoć je bila jedna cura čak iz Rijeke, dvije koje žive u Dubrovniku, thank you. Drago mi je, jako fini ljudi, jer me čujete, još te ova kuća lijepa, brate, vidi. Vidi ovo ludilo, na Buninovu, a pogled na čitavo moramo. Vidi ovo ljepotica, uglavnom šta mene smije hvata, ljudi moji. Kako im škola završava ove prvi srednje. Ja znam da idemo s vremenom, trebamo ići s vremenom i ja to podržavam. Ali molim vas, svi mlade cura od 15 godina, zašto izgledate kao da vam je 25? Nemojte toliko katran nastavljati na svoje lice, da vam koža brzo nastari. Znate, slušajte tetu Tanju, ne treba uspoređivati moje odrastanje i današnje odrastanje, ali sam iznimno sretna i ponosna što za mene nije sa 15 godina, a sa 16 postojala sestro maskara. Ajde u redu ono da je cura decentna, da malo stavi, to mi sad stoji. Ali brate, ja sam sad morala dignuti kameru, jedna je prošla kraj mene. Pa znači, to ne vidite ni u Hollywoodu, toliko katrana na zidu. Bratu ima 15 godina, izgleda kao da je 35. A ja izgledam u mačku pored tebe kao da mi je 15. Nemojte, mlade cure. Nemojte, vjerujte, imat ćete se vremena kapenjati. Viš ti kako ovdje puca pogled na Riksos, čitavo Buninovo. Znači, ova šetnica mi isto prekrasna. Kino, Slavica, pa nam je tu crkva Svetog Petra, gdje sam se krstila i pričestila na Buninovu. Svetog Petra, ljudi moji, moj svetac, Sveti Petar divni. Uglavnom, uvatilo me ludilo, rekla se, idemo wellness, idem malo leći na sunce i prigat se, idem se prigati na suncu, pržit. Eto ti. Evo meni opet što sam vam snimala, joj, ko će pohvatati, je li TikTok ili YouTube, La Croma, Valamar, brate, sestro, da ti pokažu, žedna sam. Neko je sunce slagano mjuženo, vidi kako je lijepo, vidi. Ful je lijepo.
ne znam uopće sam li ubacivala se na YouTube-u, ali evo da pokažemo. Uglavnom došli smo u wellness La Croma Valamar. Ja bi se želila sunča vanka, nema mi ležaljke, leću ja napolj. Ili ću vidjeti da legnem na ove lijepe, vidite kako je to sređeno sad. Možda ovdje, ja nisam u kupačem kostimu. Ali otvori se sezam, je zatvoreno ovdje. Gorim od vrućine ovdje. Vraću, sestro. Crkla sam od vrućine. Glavnom ja ću ovdje leći, napod ću leći, stvarno tamo na ova drva. Viš. Ja nisam ponijela kupači da se kupam, ali mislim da ću se skinuti u tangice i gornji dio. Jer znaš koliko me briga i boli me dupe za ikoga. U saunu još ne idem, to ću vidjeti, ali nek mi se iskopa Mauro i Toni. Dan je predjet. Do duše poheta, eli. Neka je sunčana južina. Sunčana južina. Idem ostaviti torbu. Želim vam još jednom pokazati koliko ovo lijepo. Prelijepo. A ja ću ti se zabiti, koke moja. Evo, ovdje ću ti se ja zabiti. Idemo, reset. Idem puniti baterije. Evo baterije. Ja vam kažem da nisam ponijela kupač, nisam, malo sam se prekrila šugamanom. Zabila noge do pola, ali ovaj vanjski je hladan. I što ću ti ja sad napraviti? Sad će meni to nipak iznije ležaljku, malo ću se ovdje prži na suncu. Nije neka temperatura 17 stupnjeva, ali na suncu je ludilo. I boli me patka stara, vidiš da nemam ni... ni kostima, ni ničega. Nemojte mi oblaci, znači svjetlini sunce moje je najjače na svjetlini svjetlini. E, ali da znate, bila sam u unutarnjem bazenu. Što bi rekla moja pokojna mama, konopčana šupća za tangice, što da se radi? E, ovako može. E, ovako može. Ni kučka, ni mačka. Lutko, život je pred tobom. Vidite ovu krasotu. Put prema Pilama. Evo me u parku poslije misli. Ovdje se približavam kraj svjetla. Evo, top ćete me vidjet. Od ozdol svjetlin, nema veze. Kako meni, hoćemo ovako gledat. Hoćemo ovako. Se malo razmazala, nema veze. Meni je uvijek bitno pokazat jedan dijelić važnosti. Kako u mom životu, tako u videima. Ne često, ali u istinu kad mi dođe. Upravo sam bila na misi u Male Braće i želim reći ovdje Simonim predivnim vjernicima, ne onim tipičnim tradicionalnim koji svakako ni ne idu u crkve. A vi koji idete, pa koji rečete da nemate vremena, govorim za područje Hrvatske i posebno Dalmacije ili tiga Dubrovnika, tužno bi bilo propuštati predivne mise u ovakvim prelijepim crkvama. A meni uvijek puno srce. Naravno, vi koji ne vjerujete, ne idete. Vi koji vjerujete u kamen, vi s kamenom pričate svakako, jeli? Nećem u to. Vi radite što hoćete. Ja se ovdje da snimam na mom kanalu i govorim ono što meni čini dobro, a vjerujem i većini jeli, ljudi. Ne mogu vam opisati taj osjećaj. Danas je četvrtak, posljednja večera. Tu emociju među mojim ljudima, među mojim građanima, to dizanje na oče naš, ruka, prelijepa jedna emocija. Naravno da ja doživljavam i u Dusseldorfu, ali ovdje je to nešto posebno. Mada i gore preposebno. Ne znam kako da vam opišem. Ne znam, ali evo, bilo bi tužno da zaobilazite ovako lijepe crkve, posebno u Dubrovniku, mada misa je bila puna, isto kao na Cvjetnici, i izuzetno sam ponosna na to. Da budete ono što vi jeste, da se nikom ne pravdate i svi smo mi grešnici, to znamo, ali tako? Ja sam prva grešnik, Bože moj. Ali uistinu bitno ljubiti. Ne moraš grlit, bitno je ljubiti, pa makar u sebi to mislili, jeli. Eto, to sam vam željela reći. Gledamo se u nastavku, ne znamo ću li kasnije nastavi snimati ili sutra, ali da. Gledam ja okolo, vidiš ti, ja sam totalno u svom filmu. Baš mi je bilo lijepo. Bila sam u Male Braće. Takve su mi suze, radosnice, zahvalnosti došle. I da, ovo vam želim još reći. Neki dan sam srela jednu curu.
nisam vidjela 150 godina i rekla mi, evo stavljam na svjetlo, rekla mi, ajme Tanja, baš sam željela vidjeti da li si stvarno u vjeri onako kao što pričaš, jer ono kao, ne znam, baš sam željela suvjeriti. I to vam hoću reći, to su vam ljudi, ne uvjeravajte ljude u ništa. Zato ja previše ne snimam kao prije, jel, u vjeri. Puno ima nevjernika, puno ima Toma, puno ima lažova, Juda, izdajnika. Vi nikom ništa ne trebate dokazivati, to je vrlo bitno. Zato kad meni ljudi reču snima nam u vjeri, ne, neću ja snimat kad vi to hoćete, ja ću to snimat kad ja osjećam, jeli? Naravno, da. Do tog sada došla u životu, ali bilo mi je fascinantno kad mi je to rekla. Ni sekunde se nisam ljutila, da pače bila sam ponosna. Jer mi ona s time ukazala koliko ima dosta ljudi koji su nevjerni, a prvi idu, jeli, trudica u vjeri, ali je vrlo bitno da smo svi mi grešnici i koliko god se mi trudimo u vjeri, uvijek padamo, jer je to normalno, jer je to ljudski, jer smo se u grijehu i rodili, brate mili. To vam je Tanja htjela reći. Neću snimati pak kasnije, gledamo se sutra. E, ali samo vam važno nisam rekla, koliko god padamo, bitno je da se dižemo. S time pokazujete sebi snagu koju imate. Jer sve borbe koje čovjek dobije kroz život, ne dobiva ih bez razloga. Bog dava to onima najjačima za koje zna da se mogu izboriti sa tim borbama. Evo, znači koliko god padate, vrlo je bitno se dizati i ići naprijed. Eto ga. Želim vam samo pokazati ovdje, znači, na Stradunu, apoteku koja je stara 200 godina, ljekarna. Dobar dan, samo da vam pokažem, znači odmah ovdje kraj. Brate, ko je ovo kafić? Blizu cijeli, aj. Uglavnom, stara vam je 200 godina. Dobro, došli u novi dan, ništa vam nisam snimala, već je skoro 5 popodne, sad sam tu bila. Veliki pozdrav Lori, mojoj izgrada. I od mene. E, sad sam vam pokazala ljekarnu staru 200 godina, a sad vam idem pokazati najstariju ljekarnu u cijeloj Evropi, na Stradunu. Sad će to vam... Evropi, ne svijet. Evropi, ne svijet, tako je ljubav. Evo ga, ljudi, znači ovo vam je odmah kraj. Čim uđete na Stradun, preko puta ono Frijeve fontane, da. Znači, kraj crkve Male Braće. I ljekarna je kod Male Braće, evo da vidite, ovo vam je dobro mi došli u najstariju ljekarnu u cijeloj Evropi. Vidite ovaj predivni prizor, evo ga vidi. I ona ovako izgleda unutra. Ljubavi, vidi kako svijetlimo. Ja i Mauro smo u džiru sami. Znate kako nam je lijepo. Sad ideš, šta ideš jes, Mauro? Ljudi. Nutelu. Ovdje, ako nisu znali, ovdje možete sjedati. Ide jes on Nutelovu. A ja ću vam sad pokazat... Ovdje. Da, ajde Nutella tu. And go. Bravo, ljubavi, bravo. Pokazat ću vam dvije knjige koje sam kupila. Evo ga, samo da, nešto sam kupovala, samo da vam pokažem. Evo ako, Anthony Di Melo, ponovno otkrivanje života. Ful sam željela kupi, bile su zadnje dvije, ovo vam je došla najnovije izdanje. Anthony Di Melo, od srca vam svima preporučujem, jako lako začitati, jako poučno. Evo, koštalo je 13,90. Novo nadopunjeno izdanje nastavka knjige Buđenje svijesti. I ovo mi nije bila namjera, čim sam vidjela da je ovo Gary, unfuck yourself, sredite se, zađite iz glave i počnite živjeti. Mislim, ja to znam, ali se jedno opet ponavljate znanje da naučite kako i što u životu. Ona je bila 15,90, velika uspješnica New York Timesa, prodano više od 2 miliona primjeraka, jeli... Radujem se ovo pročitati, javiti vam utisak, ali se njime, sestro, pogriješiti ne možeš. Najnovija knjiga koja je izašla na tržište. I ako im se radujem, naravno da sam vidjela još dvije, javljat ću vam kroz ove dane da li ću kupiti još te dvije. Ima Finsko odgajanje djece, ful me to zanima, posebno jer Maurić sad ide prema pubertetu. Dobar dan, mada moj Maurić lijep odgojen. Dobar tek vam želim. Dobar tek, ali djeca kao i mi. Odgajamo i preodgajamo se cijeli život. Oni normalni mi koji to želimo. Ja nisam znao da moja mama ima 16 godina. Kaže, ja nisam znao da moja mama ima 16 godina, zašto? Jer si rekao 16 godina. Aha.
Novi dan. Ajde, bebi. Novi dan, nove pobjede. Dobrodošli. Vrijeme je danas za muzej za najstariju ljekarnu u Evropi u mome Dubrovniku. I krećemo s ovom ljepotom. Vidite vi ovo, molim vas. Znači, fascinantno. Ovo je, znači, predivni muzej. Kako je lijepo. Oj Bože, gdje sam rođena. Oj Bože, ljepot. Ajme, meni, majko, moja ljudi, moj crkva, mala braća. Vidite, molim vas. Što gore kaže, razmišljajući muke i struko... ne mogu se skoncentrirati jer snimam, ali dobro. Karibu, dobrodošli. Vidite, molim vas. Hrvatski misionar Franjevac reda male braće, Ilija Barišić, 1971. godine otišao je u misije iz samostalna male braće, znači do danas više od 50 godina. Od tada je radio više misija u Kongu. Ajme! Predivno, ovo je on. Yes! Prelijepo. Joj, ljudi, vidi ljepota. Ajme, meni, vidi ovo. Aj, jao, brate. I ljubavi. Za djecu u Africi, srce moje. Ljudi moji, meni vam je cijeli život želja poći u Afriku, pomoć djeci u Africi i to vam ja konstantno pričam Mauro od malena, tako da sam iznimno sretna kad vidim ove sve slike. Jednog dana vjerujem, da ću im odnije vrećice slatkiša i svega za školu, vjerujem. A vidite po ovoj slici kako je izgledala davno ljekarna i sad idemo dalje, kako ovo lijepo sve. Ajme. Wow. Ovo morate doći posjetiti. Ali doslovno morate. Sveti Nikola. Wow. Vidite vi ovo, molim vas. Znači, ajme ljudi, oltarni moćnik svetog Antuna Padovanskoga, kanonska ploča, moćnik svetog Petra, nepoznati dubrovački majstor, prva polovica 18. stoljeća, oltarski moćnik nepoznatog sveca. Wow! Dva križa pacifikala, dubrovački majstor, renesansni naprsni križ. Oduševljena sam. Gotički naprsni križ. Wow. Wow, wow, wow. Fascinantno. Pa ovaj poznati naš dubrovački nakit. Ja bi ti sad sve ovo čapala, brate, na sebe okačila. Kako je divno. Kako je divno. Vidite, molim vas. Ovo želim kupiti, imat. Evo ga, ovaj broš. Evo ljekarni, ljudi. Dobrodošli u najstariju evropsku ljekarnu u Dubrovniku. Vidite koliko je ovo lijepo. Vidite ovo, molim vas. Znači, ovo je, koliko sam ponosna. Da ovo najstarija ljekarna u Evropi koja se nalazi kraj male braće. Ovo je fascinantno. Fascinantno. Smještajem samostana na ovom mjestu djeluje ljekarna male braće prigodom 650. godine neprekidnog djelovanja Društvo prijatelja Dubrovačke starine. Beautiful indeed. A evo moram vas snimiti i ovdje kao što vidite, udar granate 6.12.1991.
kad sam ja tu bila u vrijeme rata. Znači, toliko je geler udario da je prešao skroz na drugu stranu i kao što možete vidjeti, roknuo ovdje. Evo vidite. A ovdje imamo od rata i granate ili što li ti ga već. Bože, pomozi, podaj ovom svijetu mira. Samo ću to reći jer znam što je rat, jer sam ga doživjela. Joj, molim vas, vidite ovog malog, prekrasnog balkončića. Ajme meni. Na prijestolju ga vidi učenik u raju, dva mača mu ognjena u rukama sjevaju. Jao, i citata. Rodi se kak Jezus u prostome toru, Francesco na smeču u paklenom ponoru. Slavne dike, ovo su nam franošt, ostavi ubogu koga svijet častima proslavi. Prekrasno, prekrasno. E, molim vas, vidite koliki je limun uođeka. Ogromni je, ljudi, ne mogu ni čekati da približim. Vidi kako je veliki je limun. Joj, ljudi, ja sam oduševljena. Ovo je cijeli samostan male braće, prelijepo je, vidite crkut ptica, prelijepo moje zvonce. A ovo je savršeno, vidi, vidi, Bože, wow. Evo vam jedan novitet koji niste možda znali, da su ove skale gradio Pietro po uzorku, znači na španjolske skale, jeli, u Rimu. Eto. Znači, po tom uzoru je on gradio ove skale na samom putu prema jezuitima, jel? Mislim, ovo jesu jezuiti, ja sam više... Evo, trklo me sunce malo. Ali znači, oni koji su bili u Rimu mogu skontati da je totalni džir. Znači, španjolskih skala. Totalni džir. Dobar dan. Rim, znate koliko volim, jer je čitav Rim kao naš stari grad u Dubrovniku, ali doslovno čitav Rim. I to je grad vječnosti u koji ću se opet vraćati. Bila sam dva puta, želim biti još najmanje 10. I da, evo ga, crkva Ignacija. Eden, zapalit lijepo svijeću, danas mi je mami godišnjica. Halo, ljubavi! Znači, ovo je napravljena umjetna špilja, Lurdska gospa. I ovdje su vam, samo da uđem sa kamerom, ostavljene štake za one koji su prohodali i zahvaljivali se našoj majci gospi. Majko, hvala ti. Gospe, hvala ti. I tu ostavljali svoje štake i nosiljke. Prelijepo. Sad smo lijepo izašli iz crkve i šetamo kroz ulice. I ovo mi je najljepše za vidjeti, ova prostrta roba, po čemu je moj predivni grad, jeli, poseban i poznat. Vidi moji dvojice. Što da vam rečem, u crkvi je bilo prelijepo. Prelijepo, Bože, hvala ti na svemu i život je prelijep. I evo sad, pošto vuda prolazim, ovdje vam je mala trgovinica koja se zove Nota Bene i tu vam se proizvode, znači, domaći kolačići od rogača za pse, ako niste znali. Evo ga. Misliš? Čekaj da napravim najbolju svjetlo, znači ušla sam u Nota Bene, prvo ću ovdje, probat ćemo domaće mijendule. Dobro me je moja Nina sjetila. Mijendule, ja se govorim badem, znaš. Evo, vidi kako je napravljeno. Bruštulani mijendule. E, da čujete vi lijepo dubrovački pravi naglas. Nina, mogu te snimati malo? Aj probaj. Aj probaj. Ona vam je full pozitivna, full, i ona vam pravi, znači, možeš reći za pse od rogača. Možda pokazat ću vam kasnije šta radim od rogača. Ovo radim za nas, za ljude. Znači, ovo su šećerni bademi ili mijenduli. Tanje smo posjetili 100 mijenduli. Mi kažemo u Dubrovniku broštulani mijenduli.
Evo ga, s cimetom, Tanja je probala, neka Tanja reče je li ovalja ili ne valja. Odlično. Mauro neće, evo, Mauro neće, nudili smo Maura, Mauro neće. Ljudi odlični, odlični stvarno. A možemo vam pokazati tamo što još imamo, imamo i korica naranču šećerenih, imamo neki začinje, imamo salami od smokava, imamo nešto za kuličke. Imamo sve će mamačka pokaza. Sve ćemo vam pokazati, sve ćemo. Gledamo se nastavku. Gledamo. Vidite, molim vas. And this is a make, high to heart all, this is from the carob. It's very, very sweet and dogs absolutely adore that because they taste like a chocolate. Aha. Evo meni će moja divna Nina poklanja, vidite. Znači, ovo su nam znači keksići od drogača za pase. Nisam još nešto rekla, ovo je jako važno. Znači, svi znate koja je ovo sorta, ovo je dalmatinac. Priča vam ide ovako, dalmatinac sam se rodio u Dubrovniku. I u početku je njegovo ime bilo Dubrovački gonič. I mornari i poklisari Dubrovačke republike su tu pasminu proširili po cijelom svijetu. Bilo da su ga poklanjali drugim vladarima, a bilo da su ga prodavali. Tek 1994. godine je World Canine Organization, organizacija znači za priznavanje rasa pasa, priznala ovu pasminu kao hrvatsku pasminu pod imenom dalmatinski pas, dalmatinac. Svima poznati su i jednog onog dalmatinca Disneyevog, jeli? Puno uzgajivača diljem svijeta, jedan od njih je Amerikanac, ovaj američki predsjednik Washington. Možda sam krivo rekla, ali... Super, vi to pravi. Nisam sigurna da je on, ali uzgajivač je bio ove pasmine. Znači, kuća koji je krenuo iz Dubrovnika i proširio se po cijelom svijetu. I tu, danas je moja nakana napraviti isto. Danas je Tanja sa Maurom i sa Tonijem. Oni su danas moji pomorci i nose ovaj keks dalje. On danas putuje s njima. Ajme, Nina, hvala. Jao, ljudi moj, ima da mi se rastopite ko ja iza kamere. Vidite mi, Nine, kako si ja. Ajme, koja prelijepa priča. Da, ovdje, evo, vidite kako moj Mauro sve zna. Gdje je Mauro? Ne mogu uhvatiti jer snimam. Evo ga. Aha, evo ga, znači, ovdje je Instagram i Facebook. Tako je. Notebene. Ovdje vam je pričica, znači povijest od dalmatinca. Ovdje vam je priča zašto rogači pas. Zato što psi ne smiju čokoladu, uh-huh. Rogač je zamjena za čokoladu i oni ovo jedu sa sigurnošću da im se ništa neće dogoditi. Fenomenalno. Sigurno za psa. Sto! Eto ga. Znači, vidite ovo, amo. To je bilo za pse. A ovo radimo za nas. Za dvije noge. Ovo sam, kao što sam rekla, broštulani mijenduli. sa cimetu. Evo, Tanja je to probala, Tanja se to sviđa. Probaj. I ovo danas poklanjamo Tanji. Ajme meni, evo ga, Toni jede. Aha. I? Nema, on jede, to je to. Kad on uživa, Toni da. Dalje, imamo ovdje korice, to je nešto što je tradicionalno, dubrovačko. To su vam ušećerene korice naranče. Mi zovemo arancini. To ja uvijek gledam arancini. Vidiš, to, to je sigurno gastro suvenir broj 1 u gradu. Naranča i limun. Ušećerene korice, limuna i naranča. Fenomenalno. To, gotovo svaki turist koji dođe u grad ponese kao uspomenu na grad. Predivno. Hvala najljepša, Nina. I idemo još nešto tajem. Ovo zovemo salama od smokve. To samo ima formu salame, unutra izgleda kao salama, ali je kompletno slatko. Znaš, to su suhe smokve, mijenduli, rogač. E to ti Toni voli, ful i jajstvo. To je Toni, evo. To je Toni, evo. A šta ti je? Joj, Nina, evo vidi koliko mi je stavila. Če, odi moja čovječe. Nina, pozdravim ekipu. Pozdrav svima, ovo je samo za moju tajnu, samo da znate. Thank you. Ne znamo se dugo, ali ko da se znamo dugo. Yes, istina, yes, Nina. I našemo se dvije ovo ljeto družiti na lokrumu. Definitivno, smo se poznali na lokrumu i Nina stvarno znači jako pozitivnom energijom. Ovo je to. Od srca. A Tanja isto, ljudi. Od srca. Ajme ljudi, ljepote u note bene, moje Nine, a jeste li vidjeli vi koliko ona meni zrači, koliko je pozitivna. Obavezno mi to trebate posjetiti, obavezno. Hvala ti. E, idemo lijepo malo prema Pločama. Ovo je bio moj put do škole i od škole.
Vidite kuda djeca idu lijepo u školu, krasota. Pa bi me ljudi pitali, Tanja, gdje je taj put, taj drugi put koji snimaš? Ovo vam je put prema Pločama. Znači, dolazite s Ploča, ovuda, vidi, vidi, i ulaziš u grad. A ima dolazite s druge strane, jel? Evo, to vam je to, preljepota. A ovo vam je ovdje arheološka izložba tvrđave Ravelin, jel? Evo, vidite. Znači, svaki detalj, znači, piše za kamenjem sve. Znači, evo ovdje vam piše kapitel iz crkve Svetog Petra Velikoga, 10. stoljeće Dubrovnik. Vidi, vidi mačko. Znači, oduševljena sam. Sada vam ne idem u svaki detalj, ali znači, ovo vam je odmah sad gdje sam vam snimala na Pločama Ravelin, jel? I onda dođete i sve pogledate i pročitate detaljno, da vam ne bi ja sad čitala, ali evo pokazat ćemo jedan cvijet, pošto ovo je jedan moj od dražih. Da vidimo, evo ovdje piše, ne mogu sad baš čitati jer snimam, ali da, ovo mi je jedan od dražih cvjetića. Eto, lagano, ajme, krasno je, ljudi, krasno, vidi koliko možete saznat o kamenju i ulomak. Pluteja, oltarne ograde, Sveti Petar Veliki, 10. stoljeće. Znači, ja sam preponosna na moj grad. Vidi, dole bacaju novčiće, vidiš. Kako da ja ne budem ponosna na svoj grad, kad je pun povijesti. Znači, 27 godina života je ovdje. Preponosna, ljudi moji. Vjerujte mi, doš uvijek toliko saznavam o njemu i o svakom dijelu i kamenčiću. Znači, svaki dio ovog grada mi je bitan i toliko tog možete saznati, vidjeti i upoznati. Fascinira me. Svaki put iznova iznova sam fascinirana gdje sam rođena i kakva je ovo povijesna kultura. Naravno, što se stariji, više se zanimaš za tu povijesnu, jeli, kulturu grada. Dok si mlađi, to te ne interesira. Idemo dalje. Stradun. Da. Ova mi je ovdje sredina gdje je sva Stradun. Trebate znati kako je izgledao grad prije kojeg nije bilo. Evo vidite, znači ova sredina je more. To vam je Stradun po kojem vi kad ste dolazili šetate. Ovo je fascinantno kako su snimili da dočaraju svaki detalj i pokažu kako je krenuo kamenčić po kamenčić. Sad su napunili, vidite. Kad je ono krenulo, Toni? Sad tek u 10. stoljeću, u 6. stoljeću. I sad tek u 10. stoljeću nastavlja se gradnja Svetog Vlaha. U 10. stoljeću gradnja Svetog Vlaha, okej. Okay. Pogledajte, ovo je fascinantno kako je nastao stari grad Dubrovnik. Tamo isto ide gore. Uh-huh. Vidjeli ste koji je dio bio more i kako su onda oni to spajali, jel? Fascinantno. Znači, ovo je to? Jesi to počeli spajati u 6. stoljeću? Pa tad se počeo grad naseljavati. U 6. stoljeću, da. Naseljavati, ok. Wow. Wow. I tek onda nastaje sveta, crkva Svete Marije u 8. i 9. stoljeću. Viš, crkva Petra Velikog, što smo rekli za jezuita. U 10. stoljeću. Želim vam još jednom pokazati iz note Bene. Nina, hvala puno njenom suprugu. Vidite njihove začine domaće što su mi još poklonili. Za ovaj predivan pogled koji puca na prekrasni naš stari grad. Ljudi, ja se tako radujem sve ove začine isprobati. Ovo je morska sol od lavande. Znate koliko bi ovo primamljivo? Pa ovdje je crveno vino sol. Savršeno. Nema veze, sve mi se kosa raščupala. Ja vam želim ovako odjaviti video. Danas je prekrasni 21 stupanj. A vidjet ću da li ću još što god snimat po gradu, ali sad definitivno nakon evo već trećeg videa u Dubrovniku želim sad ovih zadnjih dana doživjeti totalno odmor, jeli?
Ali što sam vam želila ovim putem reći, sutra je Uskrs, od srca vam želim sretan i blagoslovljen Uskrs, da ga provedete u miru i ljubavi i u istinu. Isus je pobjedio sve, a to razumiju oni koji imaju istinsku vjeru, jeli? Znači, sretan vam i blagoslovljen Uskrs, cvjetajte mi, vjerujte u čuda, vjerujte u dobro, vjerujte u sebe. Sve što razmišljate dobro, dobro će vam u životu biti. Ne zaboravite svjetliti, jer što, uistinu, svi smo došli da budemo najljepša moguća svjetlost svijeta. Za sami kraj snimit ću vam još jednom Malo more i hvala vam na gledanju.